Ako to nije razlog, onda ne vidim ni jednog drugog razloga. Znači, borba protiv siromaštva, da na dan starijih osoba, kada inače to se sjećamo svih starijih osoba i imamo slavlje, da bude ili slavlje ili, ili prosvjet. Da vladajući vide da nas ima, da smo nezadovoljni i da, će, da možemo i hoćemo odlučivati tko će biti na vlasti bolje da ne provjeravaju to, već da vode brigu o umrenicima u budućem vremenu, a puno prijedloga i načina imamo na koji način izaći iz siromaštva. Sudeći po našim anketama, čini mi se da ste na dobrom tragu. Zašto to kažem? Evo sad u našoj najnovijoj anketi najviše ljudi, znači preko 5000 ljudi je dalo svoj glas, najviše ljudi, smatra da bi za normalan život trebalo otprilike do 1000 eura. 56 posto naših čitatelja smatra da bi mirovina do 1000 eura bila dovoljna za normalan život. Još 30 posto smatra da bi mirovina trebala iznositi otprilike u rangu prosječne plaće što je sad trenutačno 1122 eura za mirovine oko 500 eura 75 posto ljudi smatra da bi bile dovoljne za normalan život a da nema iznosa koji je dovoljan smatra 3,74% naših čitatelja